Ja sam Maša i dobrodošla na Mashin' the Beauty. Danas sam jako uzbuđena zato što isprobavamo novu kozmetiku koja je došla na tržište i to E.L.F. Cosmetics. Ja sam danas odmah došla, prije par dana, ja sam odmah pohrlila, došla u Bipu. Tako da otišla sam tamo i izabrala sam se neke proizvode. E.L.F. Cosmetics je bila moja jedna od prve dekorativne kozmetike s kojom sam se zapravo i krenula šminkati. Znam da sam onak ogromnu paletu sa 100 i nešto cijenila, bila platila 150 kuna. I onda sam prestala naručivati tu kozmetiku i evo ga, sad je ponovo došla pa sam sad malo ostala šokirana zapravo sa cijenama. Ja sam kupila 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 proizvoda i to malih, znači ne nikakve velike palete. I za 7 proizvoda sam potrošila 464,30 kuna. Dakle, skupo je. Ono što ću ja danas raditi dok isprobavam kozmetiku je usporediti zapravo cijene na internetu i cijene ovdje kod nas, zato što sam bila čula da su cure pričale da se puno više isplati dalje naručivati preko interneta. Da vam se sviđaju moje uši, by the way, mini uši. Ne znam zašto ih imam, ja sam si ih naručila, znate da ja naručujem razne pizdarice sa interneta, tako sam i ovdje. Uglavnom želim upisivati, vidjeti koliko košta stvari na internetu, koliko košta stvari kod nas, čisto da usporedimo. Što se tiče stalka, oni još uvijek vam nisu, bar u ovoj Bipi gdje sam ja bila, nisu pozicionirani sa drugom kozmetikom, već imaju nekakav svoj poseban štand koji je uski, dugački i vrti vam se u krug, ima 4 strane. Ono što je bio problem što im je nestalo kozmetike kad sam došla, tako da nisam mogla uopće se naći svoju nijansu pudere, bilo su ostalo sam 3 nijanse strašno tamne pudera. Tako da to me malo razočaralo, rekli su mi da su dobili premalo valjda robe, nemam pojma. Uglavnom, ajmo mi krenuti, idemo krenuti isprobavati. Ja sam si naprajmala lice, očistila i stavila primer jer mi se nije dalo kupovati primer pošto ih fakat već puno imam. A uzela sam ovako BB krema. BB krema je koštala 84,90 kuna. Dakle, stvarno jako puno za BB kremu. Koliko sam ja skužala da im je puder, tekući puder, ista cijena kao i BB krema. Evo ga, našla sam ga. Ok, 36,59 kuna. Preko iHerba. Znači 36,59 ovdje košta 84 kune i idemo provjeriti koliko košta na E.L.F. stranici. Ovako, ovo vam košta na njihovoj stranici $6. Dakle, $6 košta, znači to je 6 put, koliko je dolar, negdje oko 6 kuna. 40 kuna maks, znači oko 40 do 50 kuna košta preko E.L.F. Kod nas košta 84,90. BB krema, ovo je kutica. Ima dakle zaštitu broj SPF 20, ima vitamin E, jojoba, aloe vera, krastavac da pomaže hidratizirati i njegovati kožu. Vidjet ćemo, ja se nadam da mi je dobra nijansa. Ovako, ova mi je bila, kad sam bila isprobavala tester, mi je bila prebijela, a ova druga koju su imali mi je bila pretamna. E sad sam si bila razmišljala, ono možda da sam si trebala bolje tamniju nijansu uzeti. Zato što ću pocrniti uskoro, sunce je izašlo. Pa, znate šta, ima točno prekrivanje kako sam i očekivala od BB kreme. Dakle, ipak da jedan sloj prekrivanja. Daje glow, dosta se sjajim sada. Ali iskreno sam jako zadovoljna sa prekrivanjem, zato što vrlo često mi treba upravo ovakvo prekrivanje kad idem samo negdje na brzinu, a da opet ne izgledam da sam stavljala šminku. Evo ga, vidite kakav glow ima, baš onako ostavlja glowy skin. Za sada je još malo tu ljepljivo, ja pretpostavljam, odnosno skoro sam sigurna da će se to malo posušiti. Sviđa mi se, boja je isto odlična, uopće nije bijela onako kako mi se činila na prvi pogled. Naravno da mi nije uspio prekriti podočnjake, ali onako lagani coverage je dao. Ok, zatim sam uzela korektor HD Lifting Concealer. Ovo očekujem punu prekrivnost. E sad, ovo sam platila 44,90 kuna, dakle 45 kuna. Ok, dakle na ELF stranici ovo košta $3, dakle 20 kuna, kod nas košta 44,90. Uzela sam ovaj najsvjetlija nijansa koju imaju, zove se nijansa Fair. Čak uopće i nije toliko bijela. Isto ćemo sa istom četkicom. A s druge strane ću sa prstima, čisto samo da vidim kakav je pod prstima. Sviđa mi se. Jako mi se sviđa ovo. Vrlo je lagan. Jako lagan. Nije onako težak i kremast. Vrlo se lako upija. I jako mi se sviđa njegovo prekrivanje. Znači, rijetko kad sam imala tekući korektor da mi je ovako uspio dobro prekriti podočnjake. Jako sam zadovoljna. Ovo je baš dobro. Malo ću ga još tu nanijeti. Jer mi se jako sviđa kako radi ovo. Ovo je super. Ovo je baš dobar. Baš mi se sviđa. Meni je ovo tu jako prekrivanje, znači uopće nije srednje, nego baš jako prekrivanje. Mogu reći da je toliko fini miris ove BB kreme, toliko je lagana kože i sviđa mi se kako sad koža ga lagano upija i dalje je taj glowy izgled i dalje se ja sjajim. Tako da kupila sam ja i puder u kamenu koji sada ide idući. Ali sve skupa sada kada gleda mi se jako sviđa šta nastaje na mojoj koži. Onako zdravo glowy, nije preteška šminka, za sad mi se jako, jako sviđa. Dalje imamo ELF Beautifully Bare Sheer Tint Finishing Powder Light to Medium nijansa. Dakle, ovo je Lightweight Tinted Powder, znači puder u kamenu. Gledaj, ovo je totalno fora ambalaža, evo možete se vidjeti ovdje. Čini mi se da će ovo biti pretamno, ali ne znam, ja mislim da je bilo čak i nešto svjetlija. Ovako, znači na iHerbu ovo tu košta 36,59 kuna. Ja mislim oni šipaju u Hrvatsku koliko znam. A ovdje košta 84, čekaj sam malo, 84,90 kuna. Dakle, idemo ga isprobati. Ne znam zašto su toliko skupe cijene. Ne razumijem se u to. Kod nabave i toga, tako da se neću miješati. Pretaman mi je definitivno, kao što vidite sa mojim vratom. A strah mi je bilo da uzmem pel, ali dobro, pocrniću pa će biti ok. Nekako mi se čini kao da imam mrlje po licu, kao da se nije sve lijepo. Vidite, ne znam da li se vidi ovdje da mi je bijelo, ovdje sam žučkasta. Nisam zadovoljna, ne znam da li je u kombinaciji sada ovo tu nastalo ili šta. Ok, idemo dalje. Kupila sam, nekako mi se činilo kao to najisplativijim, Total Face Palette, dakle ovako. Unutra se dobije bronzer, highlighter i dva rumenila. Preko iHerba košta 48,99, u Bipi košta 120 kuna. Prekrasno je pakiranje, ovako je, cijelo je ogledalo. I kako su lijepe nijanse i ovako vam to izgleda iznutra, stvarno je prekrasno, ovo je baš onako lijepo. Sad, idemo malo, bronzera ću koristiti kao konturu. Znači ovaj sad uzmem. Sviđa mi se zato što nema šljokica u sebi, mat je, tako da je zapravo idealno za konturu i mat su i rumenila. Sviđa mi se ovaj bronzerić. Idemo isprobati highlighter i to ćemo ga isprobati sa mojom omiljenom četkicom za highlighter. To je od Essence-a. Ovako veliki blending brush. I uzimamo highlighter. Vrlo je lagan, nije jako pigmentiran. Da, vrlo lagan. Mislim, ja volim da kad stavim highlighter da to zablješti, ali ovo tu je za onako za decentno, ko voli highlighter je jako lijepo. I idemo sada nanijeti i rumenilo, pomiješat ću oba rumenila, prekrasne su mi nijanse, onako pići nijanse. I sad ćemo vidjeti, koristimo od H&M-a četkicu. I sad ćemo vidjeti. Stvarno je ga jako puno, trebam puta četkicu stavljati i moram ga nadograđivati, ali sviđa mi se u šta zapravo na kraju ispadne. Znači, navikla sam se ono na rumenila da kad naneseš četkicu da odmah ostane nešto na licu. E sad nisam htjela kupovati palete, nego mi se ovo tu mi je privuklo, htjela sam baš isprobati Aqua Beauty Eyeshadow Rose Gold. I jako me zanima kako će izgledati na očima, da li će se lijepiti, ja jako volim glowy izgled i taj metalik. Tako da ćemo vidjeti sada kako će izgledati na očima. Bilo je raznih nijansi, svijetlih, ja sam uzela ovo onako više malo roskasto, smečkasto. Preko E.L.F.-a ovo tu košta. Znači, ovo košta $1,60, znači sad je čak i na akciji košta je $4. Znači ovo trenutno sad preko košta dakle 7-8 kuna, a ja sam ga platila 60 kuna. Dakle, ok. Donijet ću ovako malo direktno i onda ću sa prstima. Nije ni malo ljepljiva tekstura. Jako se lijepo blenda. Definitivno onak pre skupo. Ima puno jeftinijih marki koje daju jednako još ako ne i bolji efekt na očima. Zatim imamo maskaru. Zatim je maskara, ova jeftinija maskara bila koju sam uzela. Volumizing maskara, Black se zove. Imate, ovo su jeftine maskare i imate malo skuplje maskare, te ova je koštala 30 kuna. Te skuplje maskare vam koštaju oko 12 kuna na E.L.F.-a, tamo koštaju oko 40-50 kuna mi se čini, koliko pamtim. Ove tu nema maskare, da vam pogledam koliko košta. A baš je onako kako sam i mislila da će biti. Malo samo počešlja. Ako ne voli volumen, ovo je maskara za vas, dakle za mene nije. Onako za nekakav svakodnevni izgled. Čak se i ne vidi tolika razlika između našminkanog i nenašminkanog s maskarom. E sada, za obrve nisam ništa kupovala, zato što... Zašto čekaj, nisam za obrve? Nije bilo olovke za obrve, a ovo tu sve drugo, bilo je sjenila za obrve, što meni ne treba, ali ne koristim i bilo su mi nekako pretamne nijanse i imate u onoj kremi za, nemam sad riječ, uglavnom znate ono što se sa kistićem pa je kremasto, tako da nisam to ništa uzimala, mislila sam ono ako će imati olovku za obrve već uzimati, ali znate da je obrve, baš ih ne diram puno. I za kraj sam kupila, ovo je Matte Lip Color Tea Rose nijansa. I ovako kad se otvore, bila mi je prekrasna nijansa. Znači to vam košta $3, dakle oko 18 kuna, a tu košta 40 kuna. Idemo isprobati kako je. Znači, vrti se, ne šilji se oka. I mat je finish. Da li vrijedi 40 kuna, ne znam. Ništa, ne mogu sad, ništa mi nije onako posebno da sad bi, mislim, za 40 kuna, ne znam, fakat, nisam, konkurencija je ogromna. I to je to, ljudi, nisam više ništa kupila. Sve u svemu, evo kažem, malo sam bila ostala šokirana sa cijenama. Pamtim E.L.F. kao jeftinu kozmetiku. Ovako, moji omiljeni, znači BB krema mi je super, super mi je ovaj korektor, odličan. Super mi je ova tu paleta i prekrasno je pakiranje palete i prekrasne su nijanse unutra. Baš, ovo mi se baš jako sviđa zapravo. Što više ovoga, definitivno ću ova jako koristiti i ova dvoje ću jako koristiti. Ja ću vidjeti, možda ću si uzeti još nekakvih proizvoda pa da još isprobavam i ostale proizvode. Javite mi kako vam se sviđa video, da li ste vi šta isprobali od E.L.F. kozmetike, što bi obavezno trebala uzeti u Bipi, što obavezno moram isprobati od njih, onako must have. Cure, molim vas, napišite mi dolje, ili dečki. Ne zaboravite se subscribe-iti na Mashin' the Beauty. Ako volite isprobavanje šminke, molim vas, napišite mi i lajkajte video tako da znam da radim što više ovakvih videa. Volim vas puno i pusa, pusa!